Što se događa posljednjih 6 sati, 7 sati na kripto tržištu? Cijene su išle gore, jedna velika eksplozija. Idemo odmah pogledati. Wow, velike, velike stvari. Idemo odmah. Što je bilo s Bitcoinom? Sa 19.200, 19.300, 19.300 otprilike probio, došao do 20.200, 900 dolara skok. Naravno, cijelo tržište je reagiralo. Ove stvari koje ja ovdje pratim na ovome ovdje ekranu, BNB je na 287. Jako zanimljiva stvar za BNB iz razloga jer se vratio na cijenu gdje je bio prije koliko 2-3 tjedna kad je bio onaj veliki napad, kad su ih oštetili za pola milijarde dolara u BNB-u, naravno odmah je tržište reagiralo dolje, pali su, evo, veliki, veliki povratak. Onda imamo dalje, ovdje pratimo Ergo, bez obzira na ovaj rast, ovdje sam neki 100 dolara sigurno u minusu još uvijek, ali rekao sam i kad sam snimao taj video za Ergo da ćemo ga pustiti na long term, da ćemo vidjeti dugoročno što će biti s njim. Ovdje Hero, MetaHero, ovo mi je drago vidjeti da je trznuo opet gore, s obzirom da sam sada već ovdje na 600.000 komada, bit će mi ovo jako interesantno vidjeti koliko će mu trebati da eksplodira, mjesec, dva, tri, pet ili godina. Audios je naravno isto povukao gore, krenulo je gore. Što ovdje imamo? LUNC, i to je nešto sitno reagiralo. Onda imamo Ethereum, 1460, Ethereum je isto živnuo i naravno ovdje moj dragi Cardano je na 0.40, opet ću se kupovati Cardana, ne pada mi na pamet ovo sad prodavati, a kupovao sam po svim ovim cijenama vamo. Uopće se ne želim igrati sad s tim da sad prodam pa čekam da li će past pa da ga opet kupim po 0.30 i nešto. Hoće past, neće past, ne zanima me jer jednostavno Cardano ću vjerojatno prodavati jednom kada i ako on dođe opet na 2, 2,5 dolara, 3 dolara možda, nemam pojma. Uostalom mi se sadašnje cijene na 1.20, 1.30 to se već hvata puta 3, tako da sada mi se isplati kupovati, moj plan je kupovati još, a ne prodavati. Što sam još nešto sam tu spremao, još neke vijesti da ću vam reći pa kažem da vidimo što tu imamo. Evo kakav je Cardano u pitanju, broj NFT projekata koji se rade na Cardanu je porastao za 300%. Ovo je jako zanimljiva brojka, sve više ljudi koji rade NFT-eve biraju Cardano, da to odrade na Cardanu. Idemo dalje, što imamo dalje, samo 10% žena u svijetu kad rade svoju prvu investiciju odaberu kriptovalute. Eto i taj podatak. Onda idemo dalje, fan tokeni pred svjetsko prvenstvo su eksplodirali, mnogi, govorio sam prije mjesec dana, Argentina, Španjolska, Brazil, svi su išli gore, velike, velike stvari rade, mnogi su samo 7 dana zaradili ozbiljan, ozbiljan novac, tako da obratite malo pozornost kako se bliži svjetsko prvenstvo, fan tokeni će imati puno toga za ispričati. Ono što sam još htio reći, na koji market capu kad smo, idemo sada vam pokažem, prvih 50 projekata na koji market capu, samo prvih 50 su probili market cap veći od milijardu dolara. Evo ga, idemo dolje, evo ga. Teta Network je 50. Nakon njega nema niti jedan koji ima više od milijardu i po ovome možete vidjeti koliko smo tek na početcima i gdje se nalazimo. Prije neke godine nešto dana, projekti na 50. 60. mjestu bili su na 4, 5, 6 milijardi dolara market cap. Sada recimo samo top 50, od 1 milijardu pa gore. Ako ste došli do ovog dijela videa, jedan like puno će mi pomoći u razvoju kanala i mi se vidimo uskoro već u nekom idućem videu. Veliki pozdrav!